Bilo je mnogo, mnogo izazova, ali to je prirodno sa svakim velikim projektom, svim velikim ciljevima, mnogo je prepreka koje trebate prevazići. Ali danas, zvanično, u ovaj dan, krećemo sa najvećim projektom Vode 3. Voda 3 znači da skoro 95% mjesta, zaseoka, sela će dobiti vodu. Danas ovdje u Donjim Kolima, gdje nikada nije bilo vode, gdje smo sedmično ovo ljeto 25 cisterni vode i opet nije bilo dovoljno, moralo dovlačiti i opet je nedostajalo. Radimo vodovod vrijednosti 1,1 milijun. Što znači da nakon 8 mjeseci od današnjeg dana ovo mjesto više nikada neće mučiti problem sa vodom. Ovdje smo u godinu i pol dana uradili ono što niko nije 30 godina. Put koji kreće od nule, dakle od početka, evo Banja Luke, onog glavnog puta magistralnog ovdje do Donjeg Kola. Krenuli smo sa kilometar puta, radit ćemo svake godine korak po korak dok ne dođemo ovdje do svakog zaseoka i svakog mjesta. Nakon tog puta koji mještani rekonstrukciju puta čekaju decenijama, došli smo do onog što čekaju vijekovima, to je voda. Projekat vrijednosti 1,1 milijun u sklopu Vode 3. Voda 3 znači sljedeće. 65 kilometara novih vodovodnih cjevovoda, sistema, rezervoara. Znači na hiljade, hiljade domaćinstava, sela i zaseoka koji će dobiti vodu. Danas u Donjim Kolima to počinjemo. Upravo kako smo obećali i dali riječ ovim mještanima. Ne samo to, nego neki su htjeli reći, sjećate se gradonačelniče, ono s konjima, pa prikaže taj prilog kad sam bio u Racunama, pa pokazivo kako su ljudi konjima vodu dovodili, kako su tamo živjeli. Dobro, neka, nakon godinu i pol dana i tamo ide milijon i pol dva da radimo vodu u Racunama, sutra počinjemo tamo radovode, Slavička sistem koji je važan, Ponir, što znači visinske zone, Starčevice, Ponira, naselja, Potok, Obilićevo koji dugo čeka vodu, i to krećemo, i to simultano, svaka 2-3 dana otvaramo nova gradilišta, Patunjice, Starčevica, Šargovac, svi ti podsistemi, dolazimo i na Manjaču, Šibke, Pavići, Cvjetići, Gornji, Lusići, Vilusi, sve su to zaseoci mjesta koja nikada nisu imala vodu, Vodom 3 dobijaju vodu. Najvažniji projekat, vrijednost 10 milijuna. 10 milijuna, ovo je projekat koji ne zaustavlju. Ugovor potpisan sa EBRD-om, izabrani najpovoljniji ponuđači. Dakle, sve ide svojom dinamikom, veoma je značajno. I moram reći da na globalnom tržištu bilo je mnogo izazova koji značili poremećaj cijena, sukobi, neizvjesnost, svjetske banke koje su imali svoje izazove da nešto odluče, ali Banja Luka je pokazala stabilnost da i u takvim vremenima dobio ovaj grant. Dakle, grant je 4 milijuna eura. Što znači grant? Dobili ste lovu, pare ne morate vraćati kredit. I potom smo specifično, znači ovo ne ide na teret našeg budžeta, ne ide na teret nekih tamo kreditnih sredstava, kamate. Ovo smo dobili sredstva našom mudrošću, uspjeli da taj grant obezbijedimo, ono što ću morati dobiti, i uradili smo. I na to smo pristali da pored tih 4 milijuna eura što smo dobili, dodat ćemo i 2 milijuna naših sredstava iz Banja Luke. Zašto? Da se ukupno 10 milijuna pokrijemo sa ova mjesta. Jer s ovih 8 milijuna ne bi mogli, jer je cijena skočila upravo za 2 milijuna za istu količinu radova. Sa 10 milijuna počinjemo 65 km vodovodnih sistema i mogu reći da će 2023. ljeto biti jedno od najljepših ljeta sa najmanje briga za mnoge mještane. Tako da radujem se tom ljetu 2023. godine. Onaj dio zaseoka i postoje određena mjesta na teritoriji Banja Luke koja su dosta onako izolovana sa 4-5 kuća koje su dalje od, evo da kažem, mjesta gdje je većina ljudi skoncentrisana, to želimo da pokrivamo i budućim projektom Vode 4. A s ovim ćemo doći do 95% mjesta koji zaista muče najveće brige. Samim tim, najznačajniji projekat želim da bude na sreću svim ovim divnim mještanima, ljudima. Nek imaju malo strpljenja, ljudi su neizvjesni, vidjeli se da pitaju kud se kopa, kud će ići. Ljudi, kopat će se po projektu. Projekat je sam nekoliko stotina hiljada maraka ste morali dati u projekte da bi tačno znali kud treba da ide, gdje je najbolje da izgradimo rezervoar, kako da pokrijemo najveći broj domaćinstava. Evo, jučer smo u Bronzanom Majdanu otvorili rezervoar. Bronzani Majdan, radimo sada Pašinu Gromilu rezervoar, rezervoar Melina, znači tri velika rezervoara, vrijednost 2,5 miliona, i to završavamo. Bronzani Majdan, isto vijekova muči problem vode sa Crnog Vrela, i to završavamo. Mogu reći da smo napravili i pomjerili granice onako kako niko to prije nije umio, nije htio ili nije mogao, ma šta god da je bilo, epilog je bio isti, ljudi nisu imali vodu. Srećan sam zbog Donjih Kola, ovdje sam često dolazio da pokušamo ljudima izaći u susret, ali ovim daje optimizam, nadu i vjeru. Proširite to dalje, prenesite to dalje,
preživjeli ste ovo teško ljeto, naravno ljeto svako će biti lijepo i bezbrižno. Ja sam uvjeren da će ovo na selima uraditi jednu stvar, ne samo zadržati domaćinstva, nego pomoći se ljudi vraćaju da grade vikendice, svoja gazdinstva, svoja domaćinstva. To me posebno raduje kao gradonačelnika i mogu reći da smo u ovih godinu i pol dana jednako tretirali grad, gradske projekte, prigrad, prigradske projekte, ali Bog me, rame uz rame, u sela se ulagali. Evo, 25 miliona do sada, znači uloženih sredstava, do sada za godinu i pol dana 130 km vodovodnih sistema izgrađeno, plus ovih 65, to je znači preko 200 km vodovodnih sistema na teritoriji Banja Luke. Treba 200 km samo prepješačiti, a kamoli prekopati, kamoli skopati, kamoli to zatrpati, pa izgraditi rezervare i da tuda voda poteče. Veliko mi je zadovoljstvo da smo danas ovdje u Donjim Kolima i da započinjemo najveći projekat vodosnabdijevanja Voda 3. Ovo je projekat na kojem radimo 20 mjeseci, od 8. januara 2021. godine. Dakle, 15 dana nakon našeg dolaska započeli smo sa aktivnostima i naravno to je zahtijevalo veliku energiju, mnogo procesa, ali ono što daje najveće zadovoljstvo jeste da ono što smo najavili ovdje ljudima, to smo ispunili. I to je za nas najvažnije. Kada dođemo i nešto kažemo, da to uradimo na najbolji mogući način. Nije sve bilo do nas, mnogo procesa i s obzirom da smo obezbijedili grantovska sredstva, moramo biti zahvalni donatorima na tome, moramo biti strpljivi, ali ono što je najvažnije, na ovaj način bit će riješen problem vodosnabdijevanja u Donjim Kolima. Mi smo imali i tokom ovog ljeta velikog razumijevanja i senzibiliteta za ove ovdje mještane koji zbog zastarjele, nedovoljno razvijene infrastrukture koje smo naslijedili, nisu imali dovoljno vode. Zato smo više od 2000 kubika samo u Donja Kola dovezli vode cisternama ovog ljeta. To je više nego što su prethodne administracije za cijelu Banja Luku dovozile. To je još jedan pokazatelj da sve ono što smo u prethodnih mjesec, dva dana po pitanju vodovoda započeli, da je za nas prioritet da razvijamo infrastrukturu na selu. Jer ukoliko nemamo razvijenu infrastrukturu u selu, a takvu smo je naslijedili, i ukoliko ne bismo je izgradili, naši ljudi bi odlazili sa sela. Mi ćemo učiniti sve da to promijenimo i nemojte suditi o nama na osnovu onoga što smo zatekli, već na osnovu onoga što smo ostavili. A ovo je projekat koji sada započinjemo nakon mnogo napora. Iako neki možda u to nisu vjerovali, možda nisu ni željeli da u tome uspijemo, ali mi ćemo u tome uspjeti i da završimo kao što smo sada i uspjeli sa početkom i zato ostaće iza nas nešto na što možemo biti ponosni, a što je najvažnije, građani, odnosno mještani ovdje u Donjim Kolima, ali ostalim dijelima Banja Luke će imati riješen problem vodosnabdijevanja. Tu sam rođen, tu živim i namjeravam naravno i da moje dijete ostane tu. Imamo velikih problema sa svim, ali prvenstveno sa vodom ogromnih problema. Od kad sam rođen, znam kad smo nosili kantama, pa sad do malog seoskog vodovoda, ovo je prvi put da se nešto konkretno radi i da se završi kako treba. Jer kod mene u kući trenutno imam dva invalida, plus ostali jedan od najvećih potrošača vode. I što me raduje činjenica da će da bude u roku i da se jednom već prestanemo boriti oko toga, jer niko ne zna što znači vući kantama vodu i nositi i kupati se, pardon. Tako da je ovo jedan veliki dan, ne samo za našu mjesnu zajednicu, nego za sve, gdje god je urađeno. Hvala svima, investitorima, gradu Banja Luci i sad na vodovodu je, ja se vjerujem da će uspjeti da odradi to kako je zamišljeno i da se na kraju, ako Bog da iduće godine, možemo ne okrenuti prasi, ja ne već nego okrenuti vola. Ali stvarno što kaže, od srca, ne od toga da kažemo, evo, konačno smo riješili i taj problem. Poštovanje, dragi mediji, drago mi što ste došli u ovako velikom broju, da se naš glas čuje što dalje. Ujedno sam sretan radi ovog projekta ovdje koji se održava u Donjim Kolima, jer sam mještanin Donjih Kola.
Prije par godina smo kroz ovaj isti problem prošli u zaseoku Baralići i znam šta je to kada nema vode. I zato mi je drago radi ovih ljudi ovdje što će konačno taj problem da bude riješen. Šta mogu da poželim sreću izvođačima, da im vrijeme ide na ruku, da se što prije završi ovaj projekat. I ne trebamo biti bezobrazni sa nekim zahtjevima jer smo tapkali 20 i nešto godina u mjestu. Tako da svaki projekat koji ide naprijed treba da nam bude vjetar u leđa i da podržimo ove ljude u buduće jer su vidjeli za nas, čuli za nas i prepoznali naš problem. Toliko od mene, hvala vam.